Zbog podbačaja u realizaciji ove socijalne mjere, država je uštedjela više od 200 miliona kuna. U 2021. godinu za isplatu nacionalne naknade ukupno je potrošeno 45 miliona kuna u odnosu na planirani 134, dok je u 2022. utrošeno 49,3 miliona kuna, a procjena je bila 184 miliona kuna. Iako iz ministarstva najavljuju promjene, iz Sindikata umirovljenika Hrvatske upozoravaju da glavni razlog podbačaja uvođenje nebuloznih uvjeta, te da je resorno ministarstvo to napravilo s namjerom da uštedi na najsiromašnijima. Znači, oni moraju imati IBAN. Ako nema IBAN, njihov se zahtjev ne razmatra. Jel možete vjerovati državu koja se naziva socijalnom i europskom, a da ona uvjetuje da možete dobiti siromašku potporu od tada je bila 1000 kuna, samo uz uvjet da imate bankovni račun koji morate održavati, koji košta. Iako u Sindikatu umirovljenika Hrvatske, kako kažu, od početka upozoravaju na taj problem, i dalje nema ni odgovora, ni ikakvog rezultata. Poručuju kako očekuju od ministarstva da poduzmu odlučnije korake, te da nacionalna naknada zaista dođe do onih osoba kojima je potrebna. Mi imamo totalno u rasulu socijalni sustav. A siromaštvo je ogromno. Vi znate da 33,8% umirovljenika, dakle jedna trećina, svaki treći stariji od 65 godina je siromašan. A ovi koji trebaju primati nacionalnu naknadu, oni su totalno siromašni.